Poštovani načelniče, cijenjeni vijećnici, dragi gosti, dobro došli na svečanost otvaranja punionice vode ovdje u rejonu Kusića Brelo u mjesnoj zajednici Veselo. Ovdje imamo prelijepe izvore kapaciteta 211 litara vode u sekundi i našli smo interes da iskoristimo ovo Bogom dato blago. Naša zemlja uvozi velike količine vode i mi vidimo svoju šansu. Snabdijevat ćemo dobar dio domaćeg tržišta, a imamo obezbjeđeno tržište na Bliskom istoku, Saudijskoj Arabiji, Kuvajtu, Katru, Bahreinu i još mnogim drugim u Evropi državama. Ukupna površina parcele na kojoj se nalazi tvornica je 5500 metara kvadratnih, a sama tvornica na 600 kvadratnih metara. U prvoj fazi planiramo da upošljavamo 20 nezaposlenih Bugojanaca. To što vidite kako su lijepi momci ovdje svi. Svakom privredniku bi poželio da ima iskustva kakve imam ja u Bugojnu. To ne moram čitati, to mogu od srca reći, Boga. Svaka vam čast i hvala vam mnogo. Ja sam odušen. Nadam se da ćemo znati iskoristiti priliku, da ćemo širiti naše poslovanje, zapošljavati nove nezaposlene i tako razvijati lokalnu zajednicu. Hvala vam svima i nadam se uspješnoj saradnji u budućnosti. Hvala vam. Dakle, sada je sasvim jasno da i izvjesno da će iz Bugojna krenuti prve količine flaširane vode na domaće i inostrano tržište. Čuli smo od gospodina Omerdića da je kompletna općinska administracija na čelu sa načelnikom Hasanom Majkunićem i vijećnicima u općinskom vijeću Bugojno podržala ovaj značajan privredni projekat. Zamolit ću sada načelnika naše općine, profesora Hasana Ajkunića, da nam se također obrati sa nekoliko rečenica. Izvolite. Poštovani Edis, poštovana porodica, poštovani predsjedavajući, poštovani vijećnici, zastupnici kantonalnog federalnog nivoa, dame i gospodo, dragi prijatelji, Edis je rekao jednu rečenicu, ne znam govoriti, ali zna raditi. To je najbitnije, radi i dalje, Edis je širio oko Bog da proizvodnje ovdje. I ovdje želim posebno da pozdravim i predsjednika mjesne zajednice Vesela, gospodina Mustafa Ugarka. Evo, Mustafa, dobio si proizvodni objekat, hvala Bogu, u svojoj mjesnoj zajednici. Ja ti čestitam oko Bog da svim svojim sugrađanima, prije svega Bugojankama i Bugojancima, posebno Veseljanima, želim da čestitam na ovome projektu koji je došao ovdje u područje Kusića Brela u našu Veselu. Dragi Edis, vaki su Bugojanci. Bugojanci kad prepoznaju da nešto se radi kroz privredu, onda se širom otvori vrata. Evo, mi smo, hvala Bogu, kroz općinsko vijeće prihvatili vaš projekat. Vi ste radili projekat za općinu Bugojno, to znači. Znači, litri vode koji će biti ovdje u ovoj našoj punionici, u našoj fabrici, bit će litri vode koji će odvojeni biti za naše gradsko snabdijevanje vode. Projekat i laborat koji se uradio je fin laborat. Usvojili smo ga u formi nacrta. Vjerujem, ako Boga, da ćemo usvojiti i formu prijedloga i da ćemo taj projekat moći širom Bosne i Hercegovine dijeliti. Tebi želim i tvojoj porodici prije svega sreću, zdravlje. Ova djevojčica, ova sin tvoj ovdje koji je na neki način, da ako Bog da i tvoja majka, ja sam ponosan ovo kad kažem, da sam danas upoznao vašu majku. Majka je ponosna na svog sina kad ima uspjeh. A mi smo ponosni na to da su došli u Bugojno. Prije svega želim da se zahvalim i uposlenicima koji su počeli raditi. Vjerujem, ako Bog da je danas cifra od 30 uposlenika, vrlo će brzo doći. Na kraju, hvala svima koji su dali podršku i općina Bugojno, eto, polako, što kažu ljudi, mi smo samo na projektima. Došlo je vrijeme da pomalo otvaramo i privredne resurse. Vjerujem, ako Bog da iz ovoga, da u narednom periodu, ja sam kazao, 17. i 18. godina, bit će godina promjena u području općine Bugojno što se tiče privrednih tokova. Usvojili smo novu odluku vezano za novu poslovnu zonu koja će dati novi ambijent, sasvim drugačiji ambijent općine Bugojno. Na nama je, hvala Bogu, svima Bugojancima, predsjedavajući, vijeć, zamjeniku predsjedavajućeg gospodina Salika i Igorom predsjedavajućim ovdje, na vijećnicima, da sve to iskoristimo što imamo bogatstvo. Na kraju, puno sreće i zdravlja, poslovnih uspjeha i ako Bog da, do godine, na današnji dan, vidjet ćemo šta smo uradili, kakva je tvoja poslovna suradnja. Puno sreće i zdravlja, hvala vam svima.
ovo su istinski poljubci. Ja sam Ljupko Grlić, pojedini neće se ljubi, a nauče se ljubiti.